ljudi moji. Koja strava je, ko dijete, ono... Nisam jako dugo snijega vidio ovakvog, ovako velikog. Nekad dok sam manji bio, padao je stalno ovaj. I u Hrvatskoj, u mom gradu, Brodu. U zadnje vrijeme nikako. Tako, blagoslovljen si kad možeš ovam doći, pa... Laka kretnja. Ali je očaravajuća. I zato idem. Dok ne zapnemo negdje, jel? Ajmo provat vam. E, bome. Bume! Proleti mi noga. Bome. Evo, tragove su uvijek tu. E, i dalje pratim. Sigurno će me ne... Evo. Evo, sad mi ovo nije jasno, evo, tu su. Do ovdje idu tragovi, tu sad prestaju. Kako, ne razumijem. Sad bi čovjek rekao da tu ima negdje svoju ovu, kako se kaže. Jazbinu, da se tu negdje... Aha, nije, evo, lažem, našao sam ih. Evo, nastavljaj tu dole. Otišao zjekica. Ovdje dole. I sad, evo ga, nešto jako zanimljivo. Gledajte ove tragove i pogledajte s kojim se miješaju. Mačka. Znači, tu je zjeko nije zbrisao. Tragovi idu vam dole. Tragovi idu vam dole dalje. Tamo je iza čistina. Pojavila sam je obitelj, došli smo tu na neko skijalište u biti. Naravno, nisam pustio da se sanjkaju, igraju. Ja sam pobjegao malo svojim nekim pozivima, jel? Ganjanju puteva, ovi divlji gdje niko neće. Ima je neki kanal tu. Pa idem malo blesto živjeti. Nema smisla ni pratiti tragove ljudi, jer dođeš tu do jednog traga, prekidite ga, drugi nadovezuje se još 15 njih, tako da. Ali što mi je drago vidjeti čak i ovako u blizini čovjeka, gdje su ta skijališta. Ova ima puno tragova životinja, evo. Evo, tragovi životinja i ovam. Ja idem iz onog drugog smjera. Tu je neko prolazio. I tu se spajaju tragovi životinja i čovjeka. Tako da raduje me, životinja baš ima, čak i u ovoj blizini čovjeka. Znači da je šuma prebogata, zaštićena je. Tako i treba biti. A pogledajte molim vas ovo kako je bor dobio prirodnu zvijezdu. Evo ljudi, stigao sam do potočića, sad ću vam krenuti kameru da vidite. Evo. Evo kako je voda crvena. Zanimljivo. Evo. Crvena voda, baš zanimljivo. I tamo penje se gore. Evo kako. Prirodna barijera, jel? Idemo sad tu. Provuć nekako. Ja bih sad ovdje prespavao, ono, ne jednu noć, nego godinu dana. I dočekao proljeće, onako, koji ima svoje čari, buđenje prirode. Ljeto. A zatim i jesen, koja je opet bojama bajkovita. I onda dočekao opet početak zime. I onda kući, ali ne. Mora se nekako prehraniti u biti, tako da... Da sad ćemo biti zadovoljni ovime. Evo vidim na samom kanalu, idem malo krenim kameru pa da vidite kako je bekovito.
Ajmo dalje uz kanal. Idemo se tako spuštat. Da vidimo što ćemo vidjeti svašta. Ne znam zašto je ova voda crvena. Ovdje se skoro suzio taj vodokić. Tada više ne mogu ni kroz njega gacat. Ali evo nekako nalazim puteve, a još to je vam bajno. Vratno se ne vidi s prednjom kamerom. Sad se vidi. Stvarno je ono. Od ovih velikih youtubera koje ja pratim osobno i volim gledat njihove pustolovine. Mislim da nijedan od njih ne bi zažalio da vam malo se zaleti. Ovo je stvarno je magično. E sad to onako proći na pravi način, par dana spavanjem i to sve. To bi tak bio posao. I to bi bilo nešto. Nešto veličanstveno. Kad je ovako ljudima i kad je ovako prekrasno. Na brzinu kao ja. Koji mir, e, koja... Koji je zrak, koji je zrak vam čist? Tek kad ovako dođete na ovako mjesto, vidite tu razliku, vidite kak je u biti zrak u gradovima. Ovo je ono... iskonski zrak, onaj, onaj... pravi zrak. Sve se teže probije, sve manje mjesta. Ovo, ja da pri tome se ne okupam, jel? To mi nekako... To bih rado izbjegao. Idem provati na drugu stranu, priđu. Evo me negdje. Negdje sam. Negdje sam prošao. Moćno, moćno. Baš izaziva ovaj strah opoštovanja u meni. Ova predivna šuma. Nema vam prolaza. Nemilosrdna šuma, zato je vjerojatno i ostala, hvala Bogu. Manje više cijela. Pa ćemo morati tražiti puteve tamo gdje nam. Gdje nam dopušta ona. A to je jedino u taj kanal gdje je ostalo koliko toliko. Od te vode valjda. Gdje je ostalo koliko toliko. Mogućnost prolaza. Ljudi, vidite vi ovo, ljudi. Koljena. Cool. Cool, e. Oj, oj. Evo neki prirodni mostić. Prvo kanalić. Nama neće biti potreban. Od životinja, a možda manje. Pomokrenje kameru, baš izgleda super. Deblo kako je palo preko, lijepo. Uj, uj. E, o, Isuse Bože. Ajmo vidjeti kako ćemo vam dalje proći. Kako je božanstveno. Ajmo probati vamo. Božanstveno. O, ljudi moji. O, ljudi moji. Zakon. Evo, malo se makla, malo ćemo proći. Kroz borove. Malo lakše, napokon smo našli. Htio je dio gdje možemo lakše se kretati. Moram još pokupiti svoje, oni su dole. Skližu se negdje, ja sam otišao gore, sam na vrh popeo. Ne na sami vrh, ali gore sam išao onako dosta po stazi za ovaj turiste, pa sam se skrenio. Pa sam skrenio na ovaj na potok taj koji sam vidio. To je čuo. Nije to ni daleko od te staze, a možda 100 metara. Ovaj. Ali ovo je čar, vidiš, ovdje nećete biti stopalo nešto. Ovo je priroda onaka kakva je predivna.
E sad, ljudi, problem koji ja imam kod stvaranja ovako videa, sebi za uspomenu, pa sam imao na YouTube, je taj što bi ja svaki metar slikao, znači ja toliko volim tu prirodu, toliko volim, toliko sam očaran njome, da bi slikao vjerojatno svaki korak. Tada me to dosta uspori. Sad ću morat ovdje tražiš malo. Tražiš malo način kako proći. Ajmo probati opet malo gore. E, ovdje je baš gusto, ovdje će malo teže ići. Ali proći ćemo nekako, idem prvo malo stati od morca, popim malo vode. Pa idem dalje. Evo, vratio sam se na taj glavni put, na stazu za ovaj turiste, kao da kažem, za te koji se idu gore spuštat. I ona je sama predivna. Ali taj kanal će se suzio i dolazi ovaj skroz do te staze, da više nema smisla da sam baš u samoj, da sam u samom kanalčiću tamo. Ništa, idem dole ovaj, pronaći svoje. Malo se poigra sa malom i idem ovaj kući. Sa lijepim uspomenom, sa lijepim danom, sa napunjenim baterijama. Ljudi, uživajte. I hajte u prirodu.